lijep pozdrav. Znate li da je zlatni vrijez svuda oko nas, a mi to vjerojatno ne znamo. Gdje god vidimo neku ljepotu sklad, vjerojatno ćemo otkriti prisutnost zlatnog vreza, kao na primjer u dimenzijama ekrana ovog Huawei MediaPada. Zlatni rez vam povezuje matematiku, prirodu, tehniku, umjetnost na vrlo neobičan i zanimljiv način. Ljudi su tražili savršenstvo još od doba antike. Pa jesmo li ga pronašli u zlatnom rezu? Mi matematičari smo ga definirali. To je pravilo koje kaže da smo neku dužinu podijelili u omjeru zlatnog reza x naprema y, ako je omjer cijele dužine, znači x plus y, naprema većem dijelu x, jednak omjeru većeg i manjeg dijela. I taj omjer x naprema y je otprilike 1,618. Ali odakle to? Ajmo izračunati. Pogledajmo ovo. Možemo li ovaj brojnik rastaviti na x kroz x plus y kroz x? Recite vi meni sad, x kroz x, kako se to još može nazvati? Pa to je 1 kad se skrati, jel tako? Pa imamo 1 plus y kroz x je x kroz y. Pazite, nas zanima koliko je ovo x kroz y, a ovdje imamo obrnuto. Ajmo mi malo pojednostaviti stvar i reći, ajmo ovaj x kroz y nazvati sa t. A šta je onda ovo, y kroz x, to je obrnuto, odnosno 1 kroz t. I šta sad radimo? Množimo sve sa t da se oslobodimo nazivnika. Kako se zove ovo? T plus 1 jednako t kvadrat. Ko zna? Svi znamo. Naravno, kvadratna jednadžba. Ovako lijepo zapišemo, sjećate se onog ABC. Izračunamo i dobijemo, naravno, dva rješenja. Pazite, jedno je 1 plus koren iz 5 kroz 2, a drugo je sa minusom. Budući da ovdje imamo omjere duljina nekih dužina, znači to mora biti pozitivan broj, ne može ovo s minusom. Evo ga, 1 plus koren iz 5 kroz 2 je otprilike 1,618. A znate li da je zlatni rez povezan s Fibonacijevim nizom? E, o tome više u sljedećem videu.